radionicama. Vlasnici su više od 220 narodnih nošnji izrađenih vlastitim rukama u njihovim radionicama, a uz nošnje izrađuju i nakit. Oni plešu, pjevaju, sviraju i donose veselje svima koji vole tradiciju i dobru energiju. Večera su nam pripremili poseban nastup Salonski ples, Dvoransko kolo. Voditelj skupine je gospodin Eduard Ban, koji je također i autor koreografije. Autorica glazbene obrade je profesorica Silvija Mužak, garderobijer je gospođa Zorica Požgaj. Prvi put je ovaj ples izveden u Zagrebu 1842. godine, a danas ga s ponosom čuvaju upravo oni. Dame i gospodo, molim vas velik pljesak za Vedar Osijek. Thank you.